A u Goraždu je otvoren 17. internacionalni festival prijateljstva Goražde 2015. Ovo je ujedno prilika da se okupe prijatelji sa svih strana svijeta koji će se ove godine u gradu na Drini družiti do 6. augusta. Već 17 godina traje lijepa priča u kojoj su svoje mjesto našli brojni umjetnici iz cijeloga svijeta, dobri i dragi ljudi kojima su Goražde i njegovi stanovnici u srcu. Priča čiji je naslov smješten u 3 riječi: Internacionalni festival prijateljstva, po mnogo čemu jedinstvena kulturna manifestacija u regionu. Priča koja svoj nastavak ima i ove godine od 1. do 6. avgusta. U 6 dana ove prestižne manifestacije u Goraždu će se susresti umjetnici i prijatelji iz Francuske, Austrije, Turske, Bugarske, Amerike, Srbije i Njemačke. Ceremonija svečanog otvaranja festivala započela je nastupom najmlađih stanovnika Goražda, a nastavljena je dobrodošlicom za goste koju je u ime mladih ovoga grada uputio Nino Bašić. 17 godina za redom ovaj susret umjetnosti, zabava i mladosti održava se prožet duhom prijateljstva i tolerancije. Neka tako bude i ove i svih narednih godina. U ime mladih ove općine želim vam dobar provod i ugodan boravak u našem i vašem Goraždu. Nakon toga festival je otvorio načelnik općine Goražde Muhamed Ramović. Da pošaljemo ponovo poruku, a koja je to poruka? Pa naravno poruka mira, ljubavi, tolerancije, suživota i prijateljstva. I šaljemo iz Goražda širom svijeta. Neka svugdje vlada mir, neka nigdje rata ne bude. Organizatori festivala jučer su pozvali sve građane naše zemlje da ovih dana dođu u Goražde i da, kako su naglasili, osjete duh prijateljstva i umjetnosti koji se ovih dana osjete na svakom koraku u gradu na Drini.